put je trnovit, bit će jako teško se kvalificirati da ponovimo uspjeh koji smo imali u Londonu. Imamo puno kandidata, ali oni svi moraju ostvariti sad norme u idućoj godini i dobre plasmane na europskim svjetskim prvenstvima, međunarodnim natjecanjima, kako bi odgovarajući broj njih stekao pravo nastupa na paraolimpijskim igrama. Ja se očekujem uspjehu, ali u ovoj materijalnoj situaciji jasno da je to vrlo teško i vrlo komplicirano, no mi ćemo pokušati ostvariti, omogućiti našim paraolimpijcima optimalne pripreme i da se stvarno dobro spreme i ostvare odgovarajuće rezultate, odlične rezultate iduće sezone, a i onda se nadamo uspjehu na paraolimpijskim igrama. Koliko otprilike očekujete natjecatelja da će možda izboriti norme? Naš je cilj da postignemo razinu onu koju smo imali u Londonu. Dakle, oko 25 sportaša. Da li ćemo to uspjeti, vidit ćemo. Bilo je u proteklom razdoblju, rekao sam, jako puno problema i nismo mogli omogućiti ono sve što smo trebali. Puno mladih čeka, ali njima treba iskustva i međunarodnih natjecanja i to oni imaju odgovarajuću kvalitetu i ja vjerujem da ćemo im uspjeti u idućim godinama omogućiti da dostignu razinu, vrhunsku razinu za nastup na paraolimpijskim igrama. London i Peking su pokazali nevjerojatno puno gledatelja koji su podržavali paraolimpijce. Daje li im to još veći postrek za još veće uspjehe? Da, sigurno. Da, sigurno. To je jedan veliki izazov. Ja sam bio nedavno sada u Riju kako se pripremaju. Oni to vrlo ozbiljno rade. Ja vjerujem da će to biti perfektne igre, a interes publike, i vidio sam sam interes Brazilaca, oni jako se ponose sa svojim paraolimpijcima, tako ne sumnjam da će Maracana i svi ostali stadioni biti puni. Stvari ispada da je to u stvari pravi bit olimpizma. Tako je, bit paraolimpizma, veselje, radost, težnja za uspjehom i sve ono što nudi sport.